Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Veliki pozdrav. Noć Kani u Turskoj. Nagovještava sutrašnje vjenčanje. Niti jedno tursko vjenčanje ne može bez ove nevjerovatne i tajanstvene ceremonije. Noć Kani simbol je opraštanja djevojke od mladosti, oproštaje od doma. Ovo je zadnja noć u očevoj kući. Suze i plač, radost i tuga. U mladenkinoj kući oplakuju se samo žene. Njena majka, sestre, ženska rodbina, budućih supruga, susjedi, djevojke. U posebnoj prostoriji u kojoj ulazi samo žene, postavljeni su pladnjevi sa voćem, orasima i istočnjačkim slatkišima. Mlada bi trebala biti u prekrasnoj crvenoj, baršunjestoj haljini, ukrašenoj ručnim vezom od zlatnih niti. Preko glavi joj je bačen grimizni šal od tanke rozirni tkanini, ukrašen šljokicama ili perlama. Djevojke i žene plešu oko mladinke i pjevaju tužnu svatovsku pjesmu. Kaže da mlada djevojka zauvijek napušta svoje ognjište, očevu kuću i majčinu. Mlada plači, inače u Turskoj se vjeruje da što više plači, to će njen porodični život biti sretniji. Znam da ste već upoznati sa Noći Kani, ali mi je bila želja da i ovo objavim. I da, Noć Kani se provodi ne samo u Turskoj, već i u mnogim istočnim zemljama. Veliki pozdrav!